Na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru, na čelu s dekanom profesorom doktorom Marijom Vasiljem, potpisan je sporazum o međusobnoj suradnji s poslovnim parkom Spark Mostar. Potpisivanje sporazuma održano je u prostorijama fakulteta te sa zajedničkom suradnjom nastoji unaprijediti kvaliteta nastave i uvjeta studiranja na samom fakultetu. Pokazati imamo od laboratorija kemije, biologije, informatičke opreme, informatičkih ureda i uvjeta za studiranje za studente kemije, biologije, fizike, informatike, matematike i ostalih smjerova koji su stvarno na vrhunskoj razini. Također je važno spomenuti projekte vezane za kulturu i znanost te manifestacija Jesen na fakultetu koja se organizira drugu godinu za redom te velika mogućnost izbora različitih fakulteta. Mi želimo jednostavno pružiti mogućnosti mladim ljudima, ne samo mladim ljudima, svima onima koji žele u području informacijskih tehnologija nešto napraviti. Bilo da se radi o inovaciji, bilo da se radi o prepoznatoj potrebi tržišta za određenom uslugom, za određenim proizvodom. Osnovni ciljevi uspostave ove suradnje su unaprijediti individualne i grupne kontakte osoblja obje ugovorne strane, stvarati prilike i mogućnosti za angažman osoblja fakulteta iz parka u međusobno dogovorenim projektnim aktivnostima, te poticati ostale aktivnosti u skladu s temeljnim ciljevima sporazumnih strana, a za koje obje strane smatraju da će im koristiti. Zajedničkom suradnju PMF-a sa Sparkom se prvenstveno žele ostvariti konkretne aktivnosti i projekti, te zajedničkim radom pomoći nadarenim studentima da napreduju.